Na izravnoj telefonskoj liniji imamo gospodina Danijela Srba, predsjednika HSP-a. Gospodine Srb, dobra večer. Pitanje je li hrvatska službena politika spremna za novog predsjednika Tomislava Nikolića, navodno reformiranog radikala? Dobro večer, lijep pozdrav svima. Ja smatram da se Hrvatska ne smije praviti kao da se ništa bitno nije dogodilo. Istina je da hrvatska diplomacija ne treba u ovom trenutku zaoštravati, nego treba nastaviti imati što bolje odnose, što korektnije odnose, ali sa stanovišta nacionalne sigurnosti i obrane Hrvatska mora povući određene poteze, mora biti pripremljena. Tomislav Nikolić je osoba koja očito bitno mijenjala svoje političke stavove i ne možemo mi biti sigurni da se to ponovno neće dogoditi u budućnosti. On se donedavno zalagao za granicu Srbije na liniji Virovitica-Karlovac-Karlobag, što zapravo nama otvara nove opasnosti i ovo nije trenutak u kojem Hrvatska može reducirati svoju vojsku i pripremiti je isključivo za obveze koje Hrvatska ima u NATO savezu, što mi podupiremo, nego mora biti svjesno isto tako da određene opasnosti i dalje postoje. Gospodine Srb, evo za kraj, zašto u Hrvatskoj desnica ne prolazi tako dobro kao u Srbiji? Pa sigurno je da će zapravo i ovi izbori u Srbiji osnažiti poziciju i hrvatske desnice, jer će očito i fokus njihove politike biti i u buduće okrenut prema Hrvatskoj, što će sigurno i u Hrvatskoj tražiti odgovarajuću sigurnost koju hrvatska desnica treba pružiti svojim državljanima, a ne može nitko drugi objektivno u ovom trenutku. Gospodine Srb, hvala na ovom izravnom uključenju.